Koliki je udio PDV-a u konačnoj cijeni? 25% ili neki drugi broj? U ovom videu prikazujemo tu kalkulaciju u Excelu. U formi vidimo polje za unos osnovne cijene i stope PDV-a. Upišimo osnovicu i stopu PDV-a. U ćeliju cijena s PDV-om upišimo formulu jednako B4 puta u zagrade 1 plus B7 i zatvorimo zagradu. Sad upišimo formulu kako bismo izračunali PDV. Jednako B4 puta B7. Sad izračunajmo udio PDV-a u konačnoj cijeni. Upišemo formulu jednako D7 kroz B10. Kao što vidimo, ako je stopa PDV-a 25%, udio PDV-a u konačnoj cijeni je 20%. Koliki je udio PDV-a ako je stopa PDV-a 13%? Vidimo da je to oko 11,5%. Ako želimo upisati samo jednu formulu kako bismo izračunali PDV iz konačne cijene, ona glasi ovako. Provjerimo. Ovdje upišemo formulu jednako B10 puta B7 kroz u zagrade 1 plus B7, zatvorimo zagradu i Enter. Kao što vidimo, kalkulacija štima. Želite li još ovakvih videa o Excelu? Pretplatite se, lajkajte ili nam pišite.